Poštovana obitelji, gospodo ratni zapovjednici, gospodo hrvatski branitelji, uvaženi gosti i uzvanici, dame i gospodo. Sjetimo se ovog dana prije 22 godine. Do toga jutra Josipova krv bila je razlivena po snijegu. Već su bili ubili Franka. Jurićina krv nije se bila isprala na magistralu kod Baštice. Dinkova i Zoranova u Slavu. Kolček u Grguricama. Već su do tada bili ubili Hrvatsku, a poglavito njezine kotare. Hrvatska je stenjala u mukama, njive nisu ni zatrudnjele, zemlja nije rađala, nije bilo ni ljudi, otišli su bez ičega. A oni bespomoćni starci koji su ostali, zvjerski su ubijeni. Kuće su nam spalili, pucali su u naše crkve, čak i u naše grobove. Ovaj dan, dan sjećanja i ponosa, u potrebi smo započeti spomenarom. Spomenarom na one koji su bili najbolji među nama. Na one kojima je domovina bila draža od života, jer su ga nesebično položili na njezin križ. Dame i gospodo, molim vas da na trenutak zaustavite svoje misli i poklonite trenutak tišine svim herojima Hrvatskog domovinskog rata, ljudima koji su umirali zaklonjeni samomecima i srećom, našom braćom što umriješe da bi mi mogli živjeti. Stajanje pred križom i pred sjenama mladosti Hrvatske uvijek ima smisla. Mi smo, dragi prijatelji, preživjeli i sada moramo dalje živjeti. Sve ove bitke ispričati našim unucima o hrabrosti i spremnosti malih, velikih ljudi da zagrle svoju zemlju i zaspu u njoj, kako bi ovi rođeni i oni koji će se tek roditi mogli živjeti sretni u našoj Hrvatskoj. Oni su Hrvatska, njima je dugujemo. Neka im je laka hrvatska zemlja. Branitelji koji su se preselili tamo, na onaj bolji i pravedniji svijet, i danas se žrtvuju za nas. Oni su bili i još uvijek jesu naši otkupitelji. A osim toga, dragi prijatelji, branitelji su ljudi sa povješću. Oni nisu lica iz mraka. Njihova povijest je povijest naše domovine, njezine obrane i povijest žrtvovanja i patnje. Branitelj nije sasvim običan čovjek. On je rođen u borbi, ratovao iz ljubavi, a ne iz mržnje. I naš Menko, koji je svoj život poklonio domovini Hrvatskoj na današnji dan, kada mu se život zaustavio na jednom grumenu metala i baruta, a usne ostale zaleđene u osmijehu na vrleti naše mitske planine Velebita. Hrvatski vojnik, Nenad Matak Menko, svoj ratni put započeo je već 5. studenog 90. godine, kada se priključio specijalnoj postrojbi Muka Rakitje i s postrojbom sudjelovao u akciji uspostave javnog reda i mira zajedno sa pripadnicima antiterorističke jedinice Lučko u Pakracu, gdje je došlo do prvog otvorenog oružanog sukoba sa pobunjenim Srbima. Nakon toga su uslijedile i uspješne akcije sa zadaćom održavanja javnog reda i mira u Kutini, Novskoj, Jasenovcu, Glini, Petrinji, više puta na Plitvicama, Ljubavu i drugim mjestima. Na Uskrs 91. s postrojbom odlazi na Plitvice sa zadaćom ponovno uspostave policijske postaje te uspostave javnog reda i mira na širem području Plitvica. Tamo sa svojim suborcima sudjeluje u uhićenju ratnog zločinca Gorana Hadžića. U svibnju 91. godine polaže prisegu u Zagrebu u prvoj postrojbi Zbora narodne garde, nakon čega sa skupinom suboraca sa zadarskog područja dolazi u Zadar i uključuje se u prvu satniju prve zadarske vojne postrojbe 112. brigade. U kolovozu 91. godine postaje pripadnik bojne Kralj Tomislav, tada jedinice za posebne namjene Ministarstva obrane. Na zadarskom području 91. godine sudjeluje u obrani Kruševa, oslobađanju zadarskih vojarni na Jurjevcu, kod Zemnog rasta i Grgurica. Prvih dana 92. godine pa sve do mjeseca travnja sudjeluje u borbama kod Prkosa, Zemunika Donjeg i Smrtelja, nakon čega sa postrebom odlazi na južno bojište.
Nakon dvomjesečnih borbi na južnom bojištu uslijedio je povratak u bazu gdje obnaša dužnost pomoćnika zapovjednika bojne za borbenu obuku do prosinca 1992. godine kada postaje pomoćnikom zapovjednika novoformirane operativne grupe Zadar. Početkom akcije Maslenica na dužnosti je vođa borbene skupine za područje Smokovića, aerobaze, Zemunika Gornjeg, Škabrnje, Gusarstana i Crnog. Predvodeći svoje suborce, ulazi među prvima u Smoković, nakon čega sudjeluje i u oslobađanju Zemunika Gornjeg gdje je bio i ranjen. Nakon ranjavanja sudjeluje do kraja u akciji. Nakon obrade rane odlazi ponovno na bojište u mjesto Poličnik. 14. ožujka 1993. godine, tamo gore pod Nosurih stijena Velebita, umro je u prasku mine. Umro je za nas kao čedno Božje čudo. Zasut gelerima, rastrgan, jednostavno je pao na utrobu zemlje koju je toliko ljubio. Meho je živio, ratovao, ljubio i umro za Hrvatsku. Meho je i pobjedio za Hrvatsku, unatoč svemu, za dobro budućih naraštaja, za dobro naše cijele domovine. Meho je heroj našeg rata, nositelj je priznanja, reda knjeza Domagoja s ogrlicom za junačka djela, a njegov Zadar sebi je za povijest poklonio ulicu s njegovim imenom. No tko je i kakav je čovjek bio Meho, otkriće nam biranim riječima gospodin Mate Kevrić, stožerni narednik Hrvatske vojske i subranitelj Nenada Mataka Merike. Dragi naš brate Meho, evo prolazi i 22. godina otkad nisi s nama. Otkad si sa svoga Velebita otišao vječno, prolazi vrijeme u vjerovanju da si samo otišao u bolji svijet. Pripremiti, vojnički rečeno, teren za nas. Kad ponekad mislim o tome, zamišljam taj trenutak kad ćemo se sastati. Zamišljam kako će stajati ispred nas i govoriti nam što i kako treba raditi. I da se ne bojimo, jer ti si sve pripremio, da će sve biti u redu. Jer ti si i kao na ovome svijetu i tu prvi, prvi među jednakima. Zamišljam kako se smijemo i vidim tvoj osmijeh i sreću što nas vidiš, što smo s tobom skupa, jer bili smo i jesmo braća. Dragi naš brate, mi ti još jednom možemo obećati da hodamo po ovome svijetu, po slobodnoj zemlji Hrvatskoj za koju smo zajedno ratovali, da te nećemo zaboraviti i da ćemo se truditi da budemo dobri ljudi, jer Meho, ti si bio dobar čovjek. Pozdravljamo te mi, tvoja braća, vojska Hrvatska. Dužna sam vas i obavijestiti kako je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović ispričala se zbog nemogućnosti dolaska na ovaj spomen dan zbog ranije već dogovorenih obaveza, poslala je posebne pozdrave obitelji i svima vama, najtim suborcima. Isto je učinio i predsjednik Hrvatskog državnog sabora, gospodin Josip Leko. Hrvatski domovinski rat nije bio običan rat. To je bio rat protiv čovjeka, identiteta, protiv svetinja, protiv dostojanstva i protiv Boga. I u tom ratu vi ste pobjedili, gospodo hrvatski branitelji. U to ratno vrijeme nešto se događalo u našim srcima, a sada kao da se sramimo biti Hrvati, kao da se sramimo ljubiti svoj hrvatski narod. Ovo je doba koja nas osamljuje, razdvaja, raspršuje i prijeti kako će uništiti sve što ste vi stvorili. Domovina je iznad svih nas, tako ste nas vi naučili, gospodo hrvatski branitelji, i zato nemojte dozvoliti da svaki put kad netko od vas umre, s vama umre i komad naše prelijepe zemlje. Nemojte odustati od onih koji više nisu s nama. Nemojte odustati ni od nas, slabih i griješnih pučana, jer bako kako god se to činilo, Hrvatska nije političko prepucavanje i puko omalovažavanje vrijednosti iz Hrvatskog domovinskog rata. Hrvatska je zemlja koja vas je rodila, a vi ste snaga koja je održava na životu. Puno se dobrih stvari dogodilo zemlji Hrvatskoj, ali najbolje od svega to ste vi, hrvatski branitelji, vi koji ste živi i vi koji ste njezini anđeli i njezini otkupitelji. Još jednom, hvala vam za sve, vi ste naše svjetlo, pa makar to svjetlo danas gorjelo samo pod jednim šatorom. Ali to svjetlo i ta svjetlo svijetli kao svjetlost
vječna njima. Hvala vam još jednom što ste došli u ovako velikom broju i sada vas organizator poziva na jedno prijateljstvo i zajedničko druženje ovdje među nama. Naš svećenik dati će nam blagoslov. Hvala lijepa još jednom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Svi smo mi živjeli svoje djetinjstvo i prolazili kroz trenutke nesigurnosti. I tada je jako lijepa bila ruka tate, ruka mami. Kada si svoju ruku stavio u njihovu ruku, bio si siguran, nisi se bojao. Dolazimo u vrijeme starosti, vrijeme kada nam treba druga ruka, kada nam treba mlađa ruka koja će nam pomoći da naš hod bude sigurni, da naš hod ne bude pad. Da se to ne bi dogodilo, s vremenom čovjek otkrije da nam treba ruka onoga koji nas je u ovaj svijet doveo. Treba nam ruka Boga. Treba nam ruka našega Gospodina koji će nas voditi onoj nagradi za kojoj cijeli čovjekov život je žrtva. I zato, evo danas, sjećajući se prije svega svih pripadnika postrojbe kralja Tomislav, posebno moleći za one koji nisu sa nama, moleći za one koje nose ožiljke na svome tijelu, svojoj duši, na one koji nose tragove bolesti. Danas njih sam se posebno sjetio, ali isto tako ovaj današnji dan je trenutak jednog osvježenja, trenutak da iznova vratimo se izvoru. Na izvoru se uvijek najčistija voda pije. Na izvoru uvijek ćemo biti sigurni. Izvor nas nikada neće ostaviti žedni. Neka i ovaj dan taj izvor, to sjećanje ponovno pokrene, neka nas ponovno vrati jedne drugima. Neka nas vrati ono ruka ruci. Neka nas vrati onim vrijednotama, jer jedino tako ići ćemo naprijed. I nećemo biti sami, s nama je uvijek naš Gospodin. Zato sve vas, evo zajedno, sve one koji nisu sa nama posebno, sjetimo ih se molitvom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, doći kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Dobri Gospodine, neka Tvoj blagoslov prati nas. Neka Tvoj blagoslov siđe i ostane u ovoj postrojbi. Neka Tvoj blagoslov prati sve naše branitelje. Neka Tvoj blagoslov prati našu domovinu. Čuva našu domovinu, lijepu Hrvatsku. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Evo, nemojte otići, ostanimo, pričajmo, družimo se. Evo, kaže Josip da danas najmanje pričamo. A Josip je pametan, treba da slušam. Thank you.